Pozdrav svima i dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu ću vam pokazati kako sam dobila ovaj look, pa ako vas zanima, nastavite gledati. Prvo sam koristila ovu Golden Rose olovku u nijansi 104. Sad ću prijeći na oči, zato što oči radim prvo zato što mi kasnije da mi ne pada po pudru, da mi se ne pokvari šminka na licu. Tako da ću sad nanijeti bazu na kapke i krenut ću sa sjenom. Kao bazu za sjenilo ću koristiti ovaj Fit Me korektor od Maybelline, ovo je nijansa 20. Nju ću nanijeti na kapke i setirat ću sa puderom u prahu. Inače ne koristim bazu za sjenilo, već koristim korektor jer mi isti je učinak. Za današnji make-up ću koristiti The Balm Nude Beach paletu. I nijansa s kojom ću počet je Bold, to je ova svjetlo smeđa boja koju ću staviti u pregiv kapka i kasnije izbaz. Znači stavljam je u pregiv. I ova je četkica od Contour Cosmeticsa. Sljedeća nijansa koju ću koristiti je ova tamnija smeđa, Bodacious, ne znam. Nju ću staviti u ovaj vanjski kako bi malo zatamnila i dobila efekt dubine. Sad kad smo to izblendali, dodajemo ovu tamnu smeđu, ovo je nijansa Brazen. I nju ću također u vanjski dio. Evo ovako. Laganim pokretima kako nam ne bi ostala mrlja. Sljedeća nijansa je iz Anastazine Modern Renaissance palete, ova Cypress Amber. Nju ću također staviti u vanjski dio. I sve radim sa istom četkicom. To je sad. Na centar kapka ću staviti ovu Snake Eyes nijansu od Colourpop-a. Oči sam dovršila, znači samo sam stavila malo tuša uz liniju trepavica, to sam malo sa crnom sjenom izblendala da bude kao smoky i sad to izgleda ovako. I sad ću staviti ove trepavice Rococo od Sophie's Choice-a i onda smo gotove praktički sa očima. Oči su gotove, bar gornji dio, sad ćemo krenuti na lice. Meni je lice malo upaljeno zato što sam neki dan išla na čišćenje i čekam da to još zaraste. Koristit ću Embryolisse ovu plavu kremu koju sam već pričala kao bazu i nanijet ću je na cijelo lice. Puder danas ću koristiti ovaj Milani i L'Oreal Infallible 24 sata Fresh Wear. Stavit ću jednu pumpicu Milania i jednu pumpicu L'Oreala. I to ću sve nanijeti na lice. Nakon što sam nanijela puder, blendam sve sa Sophie's Choice Beauty Blenderom. Sad ću isprobat ovu novu Contour Cosmetics, mislim za mene nova paletu za konture. Ne znam koju bi... Mislim da ću pomiješat ove dvije nijanse, a ispod očiju bi mogla ovu. I sa ovom njihovom četkicom broj 14 ću nanijeti. Polako s njom zato što vidite kako je pigmentirana. Znači iskoristila sam ove dvije nijanse. E, sad ću to sa blenderom
rekla ću koristiti Fit Me ispod oči, zato što trenutno nemam četkicu s kombinanjem ovo ispod oči, ona ravna mi je na pranju. Ali mi se konture jako sviđaju, nije mi ostavilo onako blatnjavi efekt, nego mi je baš dalo taj nekakav osunčan izgled. A vidjet ćemo sve na kraju kako će. Setirat ću korektor sa RCMA No Color Powderom, koji sam presula u ovaj u ovu kuticu od nekog drugog, zato što mi je onaj njegova mi je nepraktična kutija, ali on je. Znači, stavljam na sva područja gdje sam stavljala i korektor. Inače mi je ovaj bolji od Laura Mercier. Ne ostavlja flashback. To je to. I sad ću sa Contour Cosmetics četkicom setirati samo ostatak lica. Sljedeće ću isprobat ovaj Contour Cosmetics 24K Gold Highlighter, koji izgleda ovako i može se stiska, znači formula moja nekako, ne znam, čudna. I sad ću ga isprobat sa ovom Sigma Tapered Highlighter četkicom. Nakon toga ću koristiti MAC Romanilo Peaches i ovu BH Cosmetics četkicu i lagano ću na nje Romanilo na obraze. Na usne ću nanijeti Golden Rose olovku broj 14. I na vrh stavljam ovaj Chanel sjaj u broju 46. Eto ga, to bilo to što se tiče ovoga videa. Nadam se da ste uživali, da ćete se pretplatiti i lajkati ovaj video. I to je to.